Više tema, naravno, prije ove završetku ove saborske sezone imamo i za saborsku zastupnicu Centra, Marijanu Puljak, koju pozdravljamo u našem studiju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdravamo i vašim gledateljima. Pa jednim redom, evo, bili su gosti sada i iz HDZ-a i iz SDP-a. Dakle, kako ćete se vi sutra postaviti, odnosno kako ćete glasati oko ove obuke ukrajinskih vojnika koja se prometnula u pravu dramu i ovoga neizvjesnost do samog kraja? Pa dobro ste rekli, zaista se prometnula u pravu dramu od samih početaka, ja bih rekla da je prava drama, i na samom početku smo rekli da u takvoj drami, odnosno slobodno mogu reći cirkusu, ne želimo sudjelovati. Jer ovo više nije pitanje, dakle neosporna je naša podrška Ukrajini, ali ovdje se pitam je li neosporna podrška i predsjednika vlade i predsjednika države. Jer da su iskreno željeli pomoći Ukrajini, njih dva bi se sjeli i dogovorili. Dobro, to sad trošimo vrijeme, znamo te stavove, komuniciramo već zaista tjednima, ova tema se ljudska i sada dolazi do nekog svog vrhunca. Dakle, sutra vi, gospođa Orešković, ste dio iste političke stranke i gospođa Mrak-Taritaš je u klubu. Dakle, kako jeste vi kao klub donijeli odluku kako ćete se postaviti sutra? Pa mi, kažem, nećemo uopće sudjelovati u glasanju. Znači, o tome. Sutra vas u Saboru nema. Mislim, bit ćemo tu, glasat ćemo o drugim točkama, ima cijeli niz zakona koje moramo sutra izglasati na toj. Dakle, ovo je izvanredna sjednica, ali je prebačeno glasanje o svim onim zakonima koje smo do sada zadnja 2-3 tjedna raspravljali. Sutra se o njima glasa i sudjelovat ćemo u glasanju. Međutim, u ovoj temi jednostavno ne želimo sudjelovati na ovaj način. Ne želimo sudjelovati na ovaj način, jer kažem, ovo je svedeno na evo, ko pripada kojem brdu, ko je jači, ili čiji je, ono, ako hoćemo i tu terminologiju upotrebljavati, čiji je veći. Sad bi Sabor, to je zaista tragično da je Sabor uvučeni, saborski zastupnici su uvučeni u tako igre neka dva nedorasla političara koja se ne mogu i ne žele o ovoj temi dogovoriti. Ono, kažem, da je iskrena volja, i to više nije uopće pitanje Ukrajine. Kao što sam rekla, i podržali smo deklaraciju u Ukrajini, neosporna je zaista podrška. Na kraju krajeva i ovu obuku, ako hoćete, i podržavamo, ali na ovaj način sudjelovati u tome, samo da se to svodi ko je u kojem taboru, ko gdje sjedi, da se uopće ne priča o Ukrajini. Ne bojite se sad etikete i o političke kukavice koje su se izmakle sada, sutra kada ne, uopće se izlazi na Megdan sa ručicom bez nje, protiv, za... Uopće se ne bojimo toga. Ova obuka će se dogoditi, obučit će se ukrajinski... Hrvatska to na ovaj način neće očito sudjelovati ako sutra HDZ ne uspije doći do... Pa vjerojatno ne postoji zapreka da se onda ova odluka, da se oni konačno sjednu i dogovore i da onda implementiraju ovaj odluku. Sad, to je, na temelju iskustva dosadašnjeg i odnosa koje promatramo javno, to ja ne vidim načina da bi se u neko dogledno vrijeme njih dvojica mogla uopće sjesti. Pa kažem, to je sad već dovedeno do toga da se evo i međunarodni političari i institucije pitaju je li što se događa u našoj državi, zašto nam se predsjednik države i predsjednik vlade oko ove teme jednostavno ne slažu. Vidimo, ali HDZ-u to je jako važno. Vidimo da je gospodin Bačić već intenzivno i prošlog tjedna i ovog tjedna razgovarao sa saborskim klubovima. Tu su sad bile neke, vidimo, i pojedinačno to se pokušali su se rastakati, ajmo to tako reći, sami klubovi. Jeste li vi uopće bili pozivani na neku kavu, konzultacije gospodina Bačića, ili je to neko obavljao u ime kluba? Pa bili su razgovori u ime kluba, međutim, kažem, to je, ako želite ovu stvar riješiti, ako želite pomoć Ukrajini, uopće do tih razgovora sa klubovima, sa, ne znam... Ali to se događa, ovo... ja sad pitam vaše iskustva, kažem, neki ljudi su se pozivali, neki nisu, neki govore o prijetnjama, neki govore o ucjenama, neko možda može govoriti o nemoralnim ponudama, a svašta je tu sad... Ne, nemoralnih ponuda, mislim da se stav, ako hoćete, i stranke Centar, kad su nemoralne ponude u pitanju, je vrlo, javnosti vrlo poznati da do toga niti ne dolazi, nitko se niti ne usudi nuditi ikakve nemoralne ponude, dakle nikakvih žetončića s naše strane neće biti, ali kažem, niti se bojimo etiketa. Sjećate se kad je i prije evo, 2 godine bilo donošenje zakona o obnovi, jedina 4 glasa u Saboru koja su bila protiv tog zakona o obnovi, jesmo vidjeli probleme u tom zakonu i nismo se bojali. Da,
nismo se, ali hoću reći, nismo se bojali. Nije tražio dvotrećinsku većinu, ali se nismo bojali. Tenzije, i vidite sami da su visoke. Da. Dakle, da. Dobro, sad ja sam vaš stav, vi sutra nećete uopće u tome sudjelovati, niko vas nije ucjenjivao, razgovarali jeste, niste tu približili stajališta. Ali kažem, ne bojimo se, ono, kad ste rekli, jel se bojimo javne prozivke i tako dalje, kažem, prozivali su nas već više puta za razne, zašto su vam stavili tako, onda se na kasnije pokaže zapravo da smo i tada bili u pravu. Kao što sam rekla, prvi smo rekli prije, evo, već 2-3 tjedna kad je počela ova priča, da je ovo zaista se evo pretvara u jedan cirkus u kojem je zaista neprimjereno da Hrvatski sabor sudjeluje i uvlači se na ovakav način. Dakle, kad se ono dva dječaka ne mogu dogovoriti o svojim, ne znam, neću ovdje podcjenjivati Ukrajinu da je nazovem igračkama ili tako nešto, ali dakle oni dva se ne mogu dogovoriti, e onda ajmo malo uvući i saborske zastupnike i sabor. Dakle, to je ako zaista nema suglasnosti predsjednika i jel ovdje nije ti pokušano doći do suglasnosti. Dakle, nije se da je, ne znam, pitana suglasnost, dobio se nekakav odgovor, imali je i nemali je, onda bi mi imali puno pravo onda u saboru o tome i odlučivati. Međutim, kad nije bilo pokušaja uopće doći do nekakvog zajedničkog stava, suglasnosti ičega, dalje po Ustavu opet nema tu sabor šta raditi. Jel? Dakle, to je ono, apsolutno podrška Ukrajini, kažem, evo, sve dosadašnje odluke smo i podržavali u saboru i deklaraciju i javno izražavali podršku, ako hoćete, i sudjelovali u nekim humanitarnim akcijama. Dakle, uopće nema nikakvog spora da Ukrajini treba, mora se pomoć, ali na ovaj način onda zapravo gaziti institucije vlastite države jednostavno nije primjeren. Dobro, vidimo kada malo ocjenjujemo zapravo cijelu saborsku sezonu, koliko je tu oporba čvrsta ili se već lomi? Dakle, evo, recimo IDS, koji je dio oporbe, bit će sutra, jasno su komunicirali tu svoju odluku, socijaldemokrati bi mogli velikim dijelom biti za, oni neće, evo, odlučili su tako komunicirati jedinstven stav kluba koji će sutra biti na glasanju, kakav će biti. Lomili zapravo se tu i oporba na ovom pitanju i ako sutra bude te dvotrećinske većine, tu se postavlja pitanje onda može li proći nekakvi drugi ozbiljni prijedlog, mislim ozbiljni, ovo je isto ozbiljno, no, ali je li ovo jedan veliki palac dolje predsjedniku Milanoviću, možda neka štih proba za eventualno njegov opoziv. Bilo je takvih ideja koje su se osujetile i demantirale, nije se išlo, ali pojavljivale su se javnosti upravo zbog izuzetno loših odnosa predsjednika države i premijera. Pa kažem, evo vidite u šta smo dovedeni, sad se ono već dogovaraju tabori, šahovska ploča, ko je u kojem taboru, za koga, je li ovo poruka nekome, je li ovo, ne znam, priprema za prijevremene izbore ove one ili tako dalje, zaboravlja se uopće na temu Ukrajine. A to su sve, znači, dakle, u saborskim hodnicima se to sve spominjalo kao. Da, dakle, kažem vam, na kraju smo dovedeni do toga da nitko ne priča o Ukrajini, niko ne priča o ratu kojeg treba zaustaviti, o ljudima koji tamo ginu, o, ne znam, potrebama tih ljudi, dobro, neki, građana neki, i tako dalje. Vaše kolege priča o tome, kažu da upravo zbog toga će sutra biti za, bez obzira na sve ove peripetije, na loše odnose, svjesni su da to je grozno, neki su svjesni da može u nekom dijelu zaista došlo i do kršenja procedure, ali evo, ipak ti ljudi pate. Pa to je, kažem, mi smo u najvišem predstavničkom tijelu koje donosi procedure, zakone po kojima se svi ostali trebaju ponašati, tijelo koje bi trebalo ono braniti osnovne ono postavke Ustava, najvišeg, jeli, dokumenta iz kojeg proizlazi sav ostali zakonodavni okvir. Ja? I ako već tu u tom, na toj stepenici, kažem, možda kolege tumače svakima, ili može ga i tumačiti, jeli, na svoj način, ako imaju neko tumačenje koje zadovoljava njih i opravdava njihovo sutrašnje glasanje, to je, jeli, što bi rekli, na njihovu dušu. Jel? Dobro, naše je tumačenje, da i kažem, jednostavno samih početaka smo vidjeli u svemu ovome nekakav cirkus, na početku se možda nije vidio, odmah bio jasno, ali smo ga prepoznali i zaista, evo, ova 2-3 tjedna se doslovno pretvorio jedan, nažalost, jel, pretvorio se u jedan cirkus koji smo rekli da ne želimo sudjelovati. Dobro, što kažete, vi mislite da je cirkus i ovo što se vlada odlučila u posljednji trenutak uvesti ovaj posebni porez na dobit ili ekstra profit, vi se protivite tome?
Pa ono, evo i ono što smo ja jučer isto u raspravi o ovom zakonu, zakon se poziva na uredbu Europske unije. Uredba Europske unije je vrlo jasna na što se sve treba primjenjivati taj dodatni porez, nazivaju ga solidarni doprinos. Treba se primjenjivati na sektore koji imaju veze s energetikom, na rafinerije, na firme koje rade sa sirovom naftom i tako dalje, plinom i tako dalje. Ministar kad je predstavljao prvi put ovaj zakon i jučer u sabornici, kaže da smo izravno primjenjivali tu uredbu, ne bi nikoga mogli oporezovati, ne bi ništa prikupili, pa onda smo je mi malo proširili. A u zakonu se poziva na tu uredbu. Dakle, ono evo, i predložili smo amandman. Očito da se dopušta nacionalnom zakonodavstvu da modificira. Ne, ne, ne. Onda ovo to ne može uredbi, proći, pa... To u uredbi nema nigdje. Dakle, više je, ne samo evo i naš klub, i više je zastupnika upozoravalo, dakle, na to vi kad iščitate uredbu, i jučer smo je iščitavali više puta, odnosno ili prekjučer kad je to bilo, dakle, više puta smo iščitavali, nigdje nemate opciju, dakle, svi ostali, to je u članku 1, je predmet i područje primjene u kojem se jasno definira na koje se sektore to odnosi. U svim ostalim člancima te uredbe se pozivaju na taj prvi članak i kad govore o nacionalnim primjenama i nacionalnim implementacijama, pozivaju se na taj prvi članak. Dakle, pitala sam direktno, evo, ne znam na osnovu čega ste vi zapravo donijeli taj zakon. Ja ne sporim da vlada može donijeti zakon o porezu kakvi god hoće, ali onda se ne može pozivati na ovu uredbu. Onda je to nešto drugo. Može kazati, evo, dijelom ova uredba plus smo mi još nešto, ali iste uredbe ne proizlazi dozvola da nacionalne... da se u državama može primijeniti na ikakvi drugi sektor. Dakle, evo i predložili smo u ime kluba i amandman neki da taj zakon svedemo na okvire te uredbe. Evo, po to vašem prijedlogu, amandmanu, tko bi ušao u te porezne škare? Kažem, oni sektori koji su navedeni u uredbi, recimo, jer šta će vam se dogoditi ovo? Ovo smo nazvali, i to zaista je porez na uspjeh, porez na uspješne, jer ide bez ikakvih kriterija na sve tvrtke koje su imale prihod, dakle, ne dobit prihod veću od 300 milijuna kuna. Što, evo ga, Viktor Lenac. Argument, svi spominju Viktor Lenac, ok. A to nije mali znam, problem. Evo imate znam. IT tvrtke. Ja neki dan sam razgovarala sa članom uprave jedne IT tvrtke koji kaže, mi smo prošlu godinu, ovu zapravo 22. radili smo due diligence nekoliko mjeseci sa jednom tvrtkom u regiji koju su htjeli kupiti. Due diligence nije završio kako su, shvatili su da ih neće kupiti, ali kaže, sva sreća da ih nismo kupili, upali bi u porezne škare. Dakle, sva sreća da nismo dobar poslovni potez napravili ali, evo, i nismo radili. Protu argumentacija, kažete Viktor Lenac, naravno svima nama asocijacije na brodogradnju. Da. Ja ne znam koliko smo mi porezni obveznici novaca dali za spas tih brodogradilišta. Ne, Viktor Lenac je, ajmo ga staviti nekako posebno, ja se i slažem s vama i često smo to komunicirali da je to na neki način crna rupa u koju stalno stavljamo. Ali evo vam, Viktor Lenac je, dakle, u prošlu godinu dana ili prošlo razdoblje, dakle, ulagali su u razvoj proizvodnje, ulagali ne, su i tako dalje. Imali su cijeli set loših godina koje smo mi svi financirali. S druge strane, imate sve tvrtke, dakle, kada su se donosile mjere, tu kažem, te vladin argument sigurno donekle stoji. Ako je država pomagala... Do nekle stoji, ja se slažem s vama, ali isto onda se napravimo... nije gledalo kako ko stoji, nego su svi dobili onda tu napravimo... pomoć, neovisno sektoru. Ali onda napravimo kriterije. Mm-hmm. Dakle, nemojmo kažnjavati, znate ono, radi... nemojmo ubiti, kako se kažu, oni radi jednog dobrog, radi, ne znam, četiri loša. Ajmo napraviti kriterije u kojima će se zaista, i to i podržavamo, to je onaj windfall zarada ili windfall porez. Dakle, oni koji su zaista iskoristili ovu situaciju, da su neopravdano dizali cijene, da su spekulirali, mešetarili i tako dalje, ajmo zaista po tim kriterijima ali, vidjeti. Ali ne može biti jedini kriterij ako ste imali dobar prihod prošle godine. Razumijete? Ne znate kako je došlo. Kako dokazati to mešetare? Mislim da vlada upravo može tu
djelomično je to zaista nepravedno, jer kažem, loša je poruka svim tvrtkama koje su plivaju u ovim nemogućim, ponekad i vrlo turbulentnim gospodarskim vodama Hrvatske, uspjele napraviti neki poslovni rezultat. I sad ih kaznite. I to je jedan motivirajući, vjerojatno će utjecati na to kako će oni napraviti ulaganja sljedeće godine i slično. Da. Druga stvar, što je objektivna zamjerka, što vi to doznajete na kraju poslovne godine. I to godine. Će, evo, koliko čujem i predstavnici HUP-a, će to na Ustavni sud kazati da je to i neustavno. Ta retroaktivnost da je neustavna. Jer kad radite planove, ovdje ministar je isto na pitanje o toj retroaktivnosti rekao, pa nećete valjda da mi njima kažemo, pa da onda oni prilagode svoje poslovanje. Ali najbolji porezni sustav, uvijek svi porezni stručnjaci kad razgovarate s njima kažu, najbolji porezni sustav je onaj koji je stabilan, u kojem onda vi možete planirati svoje poslovanje. Dakle, planirati kako ćete se ponašati, a ne da ga se mijenja svako 5-6 mjeseci novi porez. Ovo je treća stopa poreza na dobit. Ministar se često hvali 4-5 krugova poreznih reforma i bivši ministar Marić i tako dalje. Međutim, mi nismo nikad bili u poreznoj reformi. Mi smo kalibrirali, odnosno vlada, izvršna vlast, neke parametre tog poreznog sustava. Jedan su možda porez dignuli, drugi su spustili i tako dalje, ali nikad ono temeljni porezni sustav nisu ga promijenili. Tako da je ovo sad uvođenje još jedne treće stope na dobit. Dobro, ali jednokratno. Evo, vladi i kažu to, jednokratno. Pustite vi jednokratno. Imamo mi puno privremenih rješenja koja su postala trajna. Pribojavate za to moguće scenarije, pogotovo ako kriza potrebna. Pa vidjet ćemo, ne bi se čudila. Onda će i tvrtke barem znati kako uštimati svoje poslovne knjige. S druge strane, malo se šalim, ali da, velika je to rasprava i zaista tu treba biti vrlo pažljiv. Ne znam koliko je vlada razmišljala, imala vremena da upravo te... Pa to je to možda... Ono što je jedna važna poruka, ne da budu... Bilo je traženo i da idemo i na drugo čitanje oko ovoga. Ovo je ono po hitnom postupku ga žele... Znači da je baš frka. Frka je gadna. Evo, treba fali 2 milijarde, a znate koliko... Ali neće sad po ovom modificiranom prijedlogu, neće to biti 2 milijarde. Sad su izračuni da će to biti upolo manje, tako barem tvrde u HUP-u. Oko 1,5 milijardu i tako dalje. Ma koliko god, ako se sjetimo, znate onih procjena da od korupcije država gubi godišnje, jesu li rekli, čini mi se, 30-ak ili nekoliko desetaka milijardi kuna. I umjesto da rješavamo taj problem i da napunimo budžet na taj način, ajmo onda uspješnim tvrtkama. Neka smo od njih, ne znam, nekih je 20% koje treba možda oporezovati, ali smo ove ostale, smo ih kaznili i poručili Hrvatska nije dobro mjesto za vas. Ne, evo, SDP je rekao da hoće, su ono za progresivno oporezivanje, da je to temelj njihovog... Ne, mislim da su čak i oni zagovarali da bude drugo čitanje ovoga. Ne znam, vidjet ćemo kako će glasati sutra. Potpredsjednik SDP-a Hajde Žončić bio je to pa rekao da će oni to podržati. Ne, možda, kao moglo je pravednije, bolje i sve da je vlada krenula ranije s tim. Još samo nekoliko kratkih pitanja. Vidjeli smo i ova rasprava oko rada nedjeljom, kako vi tu stojite, mislite li isto da će to pasti na Ustavnom sudu, da je tu problematično, nekoliko vlada je pokušalo zapravo urediti, napraviti nekakvu regulaciju drugačiju. Evo, ovaj prijedlog sad ide ka 16 nedjelja po izboru poslodavaca u godini. Bit ćemo i protiv tog zakona, odnosno prijedloga o neradnoj nedjelji. Ja sam odnosno ostavljamo na izbor, mi bi rado ostavili na izbor poslodavcu, hoće li raditi nedjelju ili ne, a naravno rad nedjeljom, ono, dodatno stimulirati, dodatno platiti radnicima i sve one zakonske odredbe o zaštiti radnika implementirati, ali ostaviti poslodavcu da odluči hoće li ili ne raditi nedjeljom. Recimo, šta će se dogoditi, ono što sam pitala i ministra, danas na benzinskim stanicama, sjećate se kad je bio, ne znam, lockdown, svi smo jurili na, ne znam, benzinske stanice koje su jedine radile, kupiti kruh, mlijeko i ne znam, hoće se to... To vam je bilo u nekim pokušajima uvođenja zabrane rada nedjeljom, ali dobro, to evo, pitala sam, hoće li se sad, ne znam, benzinske stanice pretvoriti ono u mini tržnice, pa ćete imati tržnice za OPG-ove, svježe meso, mlijeko, povrće, dakle, sve ćete imati na benzinskim stanicama, jer one, eto, imaju... mogu ovaj benzin ljevati u auta i onda ćete imati mini shopping molove u benzinskim stanicama. Šta smo onda napravili? Šta vam je ministar odgovorio?
Prvo, ministar je prvo sam zaključila da nije nikad bio na benzinskoj stanici, zato što mi je odgovorio da ne, da se na benzinskoj stanici mogu kupovati samo motorna ulja i motorna goriva. I ono, ja kad ste bili zadnji put na benzinskoj stanici. On možda čovjek nije izašao iz auta, da. Neko drugi to eto, neko drugi ispred, ljeva. Kad dođete, doista da. Vidite samo ovoga. Neko drugi ljeva, ali ono što bi se inače očekivali na benzinskoj stanici. Dakle, imate sve, ne znam, higijenske potrepštine, sa pice, kave, sve, dakle, to su zaista mali shopping molovi. Još jedno, eto, ta svježe voće, povrće i svježe meso fali da bude zaista pravi shopping mall. I to će se vjerojatno, to slijedi, a da ne kažem da će vjerojatno slijediti i otpuštanje radnika, koliko god govore u državi da su radili projekcije, da neće do toga doći, evo vidjet ćemo kako će to izgledati u primjeni. Pratit ćemo, uglavnom vi ćete biti protiv. Hvala vam puno na današnjem gostovanju, bit ćeš prigodan. Hvala i vama.